pošto nisam u ulozi domaćina, znači da ne pozdravljam goste gimnazije, dragi prisutni, evo u moje ime, u ime općine Gradačac želim da čestitam ovu lijepu godišnjicu, Dan škole javne ustanove i gimnazija Mustafa Navolić. I evo, kao i svi, nadam se, prisutni ovdje impresionirani ovim rezultatima, želim samo da se ovakav trend i ovakav put ove opće obrazovne škole nastavi u našoj zajednici. Zaista je potrebno vidjeti na jednom mjestu koji su rezultati postignuti u ovom periodu od jednog do drugog dana škole. Mislim da smo svi sretni i zadovoljni, da trebamo biti zadovoljni što naše generacije, naši učenici imaju priliku da pohađaju ovakvu školu i mislim da uspjeh svake škole, od predškolske, osnovne i srednje, je u stvari onaj presudni kamen u razvoju i pokretanju tog točka napretka kako naše zajednice, a mislim prvo naše zajednice u kojoj živimo, tako i naše